U ravnicama istočne Etiopije kiše gotovo nema već nekoliko godina. Ujedinjeni narodi poručuju da milionima prijeti kritična nestašica vode. Proteklih mjeseci uginuli su deseci hiljada grla stoki od koje zavisi stanovništvo. Novinarima je pristup Etiopiji ograničen. UN je objavio ovaj snimak iz regiona Somali. Stotinama hiljada osoba život zavisi od pomoći UN-ove agencije za djecu UNICEF. Kažu da je 200.000 djece neuhranjeno, te da ta brojka sve brže raste. U mobilnim klinikama poput ove pokušavaju im pomoći. Hranjiva pasta, bogata vitaminima, bolesnoj djeci može spasiti život. Većini ljudi ovdje opstanak zavisi od stoke koju uzgajaju. Svakog mjeseca moraju sve dalje pješačiti kako bi pronašli vodu. Ovo je tek dijelić nekada prostranih pojilišta. Doći do malo vode što je preostalo nije lako, ali ovim žednim kamilama je neophodna. Mobilne klinike pomažu dijelu stanovništva. Osoblje kaže da im treba 30 miliona dolara da dođu do svih kojima je pomoć neophodna. This is part of the strategy. Ovo je dio strategije kojom pokušavamo minimizirati stopu smrtnosti kod djece. Riječ je o integrisanom paketu pomoći koji uključuje higijenu, liječenje akutne neuhranjenosti i čestih bolesti, te vakcinaciju. Stoka i dalje ugiba, usjevi propadaju. Sve je više onih kojima je potrebna pomoć. UN upozorava da će za samo dva mjeseca to biti gotovo 7 miliona Etiopljana. Admir Delić, Al Jazeera.